Dragi gledatelji, hvaljen Isus, lijep pozdrav i znači ponovit ću, hvaljen Isus, Krist, Bog, znači Bog, Isus, Krist, Spasitelj, koji je Bog, u to nema nikakve sumnje, pa evo već sam snimao do sad videa, puno i dokaze Biblija, stihovi iz Biblije, samo treba analizirati. Znate, vidite naslov videa, apsurd je tvrditi da je Isus Krist stvoren, znači apsurd je tvrditi da je Isus Krist stvoren i da je bio, znači, samo prorok, znači čovjek obično da je bio prorok, pa to je apsurd tvrditi, pa evo mnogi stihovi, Biblija je neiscrpna tema i mnogi stihovi dokazuju da je Bog, Isus Krist da je Bog i Otac i Sin su jedno, znači pa šta znači riječ Otac i Sin su jedno? Otac i Sin su jedno, pa znači da je Sveto Trojstvo istina, evo već sam snimao jučer video, znači istina, Otac, Sin i Duh Sveti su jedno, znači jedan je Bog. Ali evo kako je Isus djelovao, jasno je, vrlo jasno opisano kako je djelovao i ne može biti Isus Krist stvoren, znači nemoguće da je stvoren i da je običan čovjek, nemoguće. Evo još ću stihove neke iz Biblije staviti i možete vidjeti, evo prije nego što krenemo. Sa tim stihovima moram vam napomenuti nešto za ovaj uvod. Kao prvo, znači pratite kršćanske, evo, apologetske kanale na YouTube, evo Željko F. Evo, pretplatite se, pratite i Pax Vobiscum, evo, ima još drugi kršćanski kanal, apologetski, slični, vrlo dobri i ljudi, evo, vrlo dobro poznaju Bibliju, poznaju vrlo dobro materiju, kako se kaže, proučava je to, analizira je, ljudi vjernici su, iskreni vjernici, i znači objašnjavaju, evo. I pazite da ne budete zavedeni, pazite, evo kod mene je već dva dana, jedan momak komentira momak i kaže da je Isus Krist stvoren. Kaže da je Isus Krist stvoren i drži se i komentira tamo u komentarima i sam sebe zezne. Znači sam sebe zezne, zaveden je i on u komentarima, sam sebe zezne, znate. Meni nešto tamo dokazuje da je Isus stvoren i onda sam pokaže u komentarima da je Isus vječan. Znači da je zaveden, znate. Evo, zamolit ću vas lijepo, život ima svoju težinu. To je jasno. Nijednom čovjeku na ovom svijetu nije lako. To je tako kako je, ima svoju težinu, ali bez obzira na to, pazite da ne budete zavedeni, znate. Pazite dobro da ne budete zavedeni. Pazite se lažnih učitelja, obmanjivača, to nešto nije dobro, znate. Pazite se silnih organizacija, ima ih sve više, kako starih, tako novih i kriju se, znate. Evo ja ovoga pitam. Kako ti se zove organizacija, prestani mene zavlačiti, ko ti glavni neće da kaže, pa to sam rekao u videu jučer, pa neće da kaže, zašto? Zato što mu je naloženo tako. Njima je naloženo tako, znate, da iskrivljavaju Bibliju, da govore da Isus nije Bog, znači da govore da Sveto Trojstvo nije istina i napadaju crkvu, znate. Pa čim crkvu napadaju, bilo koje denominacije, znate. Crkva je zajednica vjernika, ustanovio Isus Krist. I nema veze što su nastale mnoge denominacije, to je zato što su ljudi nesavršeni, znate. Crkva mora postati. Evo, komio se i na katoličku crkvu, ili rimokatoličku crkvu. Pa ne moramo ići u dubine toga, crkva je znači zajednica vjernika, ima u crkvi svega, to je istina. Ima i oni infiltrirani, neće mi sad u dubine, ima uljeza, znate. Sve je to dio nečega. Ali evo pogledajte koliko crkva pomaže, pogledajte, crkva ima svoje fondove za pomoć i sve, i pomaže ljudima, pomaže sirotinjima Caritas. A ne, on to neće reći, znate. Oni napadaju crkvu kako je crkva nešto loše. I to je hula na Boga, znate. Pa Bog je osnovao crkvu, Bog Isus Krist. On ju je ustanovio. I on priča protiv crkve, pa šta, ne znam što vam rekao. Nadam se da shvaćate. I po noću dalje, znači, život ima svoju težinu, pazite da ne budete zavedeni, pazite. Ako imate bilo kakvih problema, bilo stariji ljudi, bilo i mlađi, mladi često imaju problema, imaju raznih problema, znate. Labilni su i sve, i onda kako su labilni,
Znači, kako su labilni od svoje neke težine života, znate, ima tu i poroka, i alkohola, i neki drugi substanci, i kockanje, i sve, i ljudi propadaju, i onda je se uvate takih, znate, oni znaju cilj, ono gdje treba ići. Uhvate se tih labilnih ljudi koji imaju životne, velike, teške probleme, poroka, i onda njih, znate, vrbuju. I ti ljudi često jadni popuste. Znači, vi posebno, recimo, roditelji, obitelji, ako imate svoju djecu koji su mladi, koji su, znači, pazite na njih, probleme rješavajte u svojoj obitelji, pa imate konvencionalnu medicinu svog obiteljskog liječnika, onda će on procijeniti da li treba dalje ići na pomoć, imate svog svećenika u župi, imate Bibliju, čitajte, ne dajte se zavesti. Pa evo vidi, ja ga čitam kao knjigu, što komentira ko mi, čitam ga ja kao knjigu. Ja znam šta ću ga pitati, evo ponovit ću. Pitam koje ti ime organizacije, ko ti je glavni neće da kaže, pa evo. Evo, to nije znak da nešto sumnjivo. Neće da kaže, ali kaže da je za ali se protiv crkve govori, vidite. Zanimljivo. Znači, pazite se, kažem, ako imate svoj problem, prvo u krugu obitelji, rješavajte vjernici, pogotovo vjernici, jel tako? Kršćani pravi, ne kršćanske sekte, nego pravi kršćani. Pravi koji vjeruju, znači da je Bog Isus Krist i da koji vjeruju u sveto trojstvo, to su pravi kršćani. Pustite ove koje pričaju priče. Govore da su kršćani, ne vjeruju da je Isus Bog i priča pred crkve. Pa kako ti sebe možeš kršćaninom nazivati? Halo. I druge neke nekršćanske religije, strašno nešto. Nema, samo se obrušavaju na Isusa kako je on običan čovjek. Pa gdje piše u Bibliji da je Isus običan čovjek, gdje to piše? I onda kad nema argumente druge, onda kažu Biblija izmišljena. Eto, tako samo vrte u krug. Kad nema je što reći, onda kaže Biblija izmišljena, to je ubaciva na neki stihovima, strašno nešto, smiješno. Kažem, ne budite labilni. Kaže, ovo govori, mene ne može niko zavesti. Ne. Morate vi biti, kogod je težina života, i imao sam ja težinu života i dosta ljudima. Ja znam dosta ljudi koji su po težinu života nisu mogli biti zavedeni. Pa pazite se, lažni učitelji. Pazite se, pa to nisu banalni ljudi. Ništa, evo idemo, znači, Biblija, knjiga nas knjigama, idemo pročitati još neke stihove iz Ivana, evo. Jučer sam, znači, iz Ivana, poglavlja 8, čitao neke stihove, dokaz da je Isus Bog, da je vječan, evo i dalje ćemo. Evo, koji Isus ima vlast, koji ima autoritet. Isus ima autoritet koji sam Bog, može i vas znači da je Bog. Evo. Ivan poglavlja 8 stihovi od 2 do 11. U zoru eto ga opet u hramu. Sav je narod hrlija k njemu. On sjede i stade poučavati. U tomu pismoznanci i farizeji dovedu neku ženu, zatečenu u preljubu. Postave je u sredinu. I kažu mu, učitelju, ova je žena zatečena u samom priljubu. U zakonu nam je Mojsije naredio takve kamenovati. Što ti na to kažeš? To govorahu samo da ga iskušaju, pa da ga mogu optužiti. Isus se sagne pa stane prstom pisati po tlu. A kako se oni dalje navaljivali, on se uspravi i reče im, ko je od vas bez grijeha, neka prvi na nju baci kamen. Evo, pazite, ko je od vas bez grijeha, neka prvi na nju baci kamen. Evo, sad razmišljate o ovom stihu. Znači, ko je, svi su ljudi u grijehu. Pazite, to Isus kaže. Pa da je Isus običan čovjek, znači da je običan čovjek, i on bi bio u grijehu, on ne bi mogao ovo reći. Evo, jasno vam dokazuje da Isus nije običan čovjek. Evo, pogledajte ove riječi, razmišljajte o to. I ponovno se sagnuši nastavi pisati po zemlji. Pa kad oni to čuše, stadoše odlaziti jedan za drugim, pazite, počejuši od starijih, osta Isus, Isus sam i žena koja stajaše u sredini. Evo, kad oni to čuše, sad vidite, pazite koliko je tu bilo ljudi, to je bilo puno ljudi. I vidite, stadoše odlaziti jedan za drugima. Prvo stariji su ošli, zašto su stariji? Prvo stariji pa mlađi. Pa zato što su stari imaju više života i pošto su stari imaju više grijeha nego mlađi. Eto, vidite.
I osta Isus sam i žena koja stajaše u sredini. Znači, osta Isus sam, bez grijeha, je znači da je Bog savršen je. I žena koja stajaše u sredini. Isus se uspravi i reče, ženo, gdje su oni? Zar te nitko ne osudi? Ona reče, nitko, gospodine. Evo, govorim u gospodine, ona. Evo, vidite, govorim u gospodine. Reče Isus, ni ja te ne osuđujem. Idi i od sada više nemoj griješiti. Evo, on kaže, ni ja te ne osuđujem. Idi i od sada više nemoj griješiti. Pa kako bi Isus, da je običan prorok i običan čovjek, mogao u njoj reći, ni ja te ne osuđujem. Pa pazite, pogledajte koju on vlast pokazuje. Pa pokazuje jasno da je vječan, da je Bog, da je iznad svega. Iznad svega. Pa vidite, pokazuje da je iznad zakona. Evo je Bog, Isus Hrist jasno pokazuje da je iznad zakona. Evo, pročitajte još jednom ovaj stih. Iznad zakona, znači, ako je iznad zakona, Mojsijevog zakona, znači da je Bog. Pa koji je ovo, evo, pročitajte, prorok u Starom Zavetu mogao ovako nešto napraviti, niti jedan. Pa čitajte Stari Zavet, gledajte Božije proroke, kako su djelovali, kako je Bog Isus Hrist djelovao. Pa nebo je zemlja razlika. Pa kako može Isus Krist biti samo običan čovjek i prorok? Pa nemoguće. Pa da je Isus Krist običan čovjek, da je samo prorok bio Božiji. Pa on se ne bi usudio stavljati iznad zakona, pazite, shvatite. Ne bi se usudio, znate. To ne bi mogao, on da je bio, znači, Isus da je bio običan prorok samo i običan čovjek, on je opet vrlo dobro poznavao zakon. I on se ne bi usudio staviti izvan zakona. Pa ne samo od straha od te svjetine, nego prvenstveno od straha od Boga. Pa evo pogledaj tko mu glas pokaže. Stavlja se iznad zakona. Nadam se da je jasno. Kažem, apsurd je tvrditi da je Isus stvoren i da je bio samo običan čovjek i prorok. To je apsurd tvrditi. Apsurdno, eto. Eto, dragi, gledajte toliko za video. Ako vam se sviđa, lajkajte, komentirajte. Pretplatite se na kanal i kažem, pazite se lažni učitelja, pazite da ne budete zavedeni. Pazite se i postupajte na kako sam rekao u videu. Pazite, ja imam iskustva u životu, jako puno. Što privatno znate i što kroz posao znate. Preko 20 godina, gotovo svakodnevno. Kroz moj posao znate, bio sam u doticaju sa ljudima iz svih socijalnih slojeva. Od dole najnižih do najviših i uvijek sam ja čitao Bibliju, uvijek znate istina, davno neka sam ja prije sam bio religiozan. Bog mi je bio na drugom mjestu, to je istina. Ali kasnije svako osjeti težinu života, znate, tako sam i ja. Znači, Bog otvara oči i Bog radi na svoj način da ga vi slijedite, znate. Kažem, uvijek sam čitao Bibliju, a onda nakon nekih događaja, tako kažem, imam iskustva u životu, onda sam tu počeo, jel? Ići u dubine toga i Biblija je apsolutna istina. Otac i sin su jedno. Isus Krist je vječan, budite sigurni u to. Eto. I toliko, kažem, još jednom ću reći, pazite da ne budete zavedeni lažnim učiteljima. Pozdrav.